zadovoljan, nemam pravni interes da ne budem zadovoljan dijelom obrazloženja. Dakle, načelno prva linija tužbe jest bila formalna nedosljednost tog postupka i u toj mjeri da smo smatrali da je to razlog za poništenje odluke. Ove ostale stvari se nisu utvrđivale, pa zbog toga neću se sad na to ni osvrtati. Prvo, sutkinja je utvrdila 70% prepisivanja, samo je stvar procjenjivanja država. Ja ne vidim da li je to ona utvrdila. Ona je to na neki način usmenom obrazloženju rekla. Procesno gledajući, to se nije utvrđivalo. Dakle, ja nisam vidio da su izvođeni dokazi, niti sam čuo da su zaključki da su izvođeni dokazi na te okolnosti. Osim toga, svi takvi nalazi moraju biti provjereni. To je osnovna zamjerka i onome što je MUP napravio, da se njihov nalaz sastoji od 3 retka koja ničeg ne obrazlaže. Možete nam objasniti koji su bili vaši argumenti koji su sad prihvaćeni od sutkinje?